muzeju grada Šibenika, i to u dvorani za povremene izložbe, posjetitelji trenutačno mogu pogledati izložbu donacije Marije Višić-Gujine. Riječ je o izboru radova od ukupno 100 doniranih dijela koji predstavljaju kompletan presjek umjetničkog stvaralaštva keramičarke i slikarice Marije Višić-Gujine. Virtualnom izložbom donacije Muzej grada Šibenika priključuje se programu ovogodišnje Noći muzeja, čija tema glasi Između stvarnog i digitalnog. Iako se umjetničko djelo u originalu ne može mjeriti sa digitalnom reprodukcijom, virtualne izložbe postale su nova stvarnost. U nastavku slušate razgovor s umjetnicom Marijom Višić-Gujinom kao pratnja izložbi o donaciji. Lica mora, jedra su spremna, rascvjetali val, pogled u nutrinu zemlje. Sve su to radovi inspirirani prirodom i onim što nas okružuje. Međutim, vaša umjetnost ima i onu pomalo mračnu stranu. Na nekim slikama vidimo gnome, zastrašujuće maske i slično. To je umjetnost koja oživljava čula i naglasak stavlja upravo na emocionalnom doživljaju rada. Kako vi doživljavate svoja umjetnička djela? Kako biste ih opisali i što vas motivira i pokreće kad stvarate umjetnost? To je jako kompleksno pitanje, ali ja ću vam pokušati malo to sažeti. Može. Dakle, ovako, prvi dio pitanja o prirodi, to je sasvim normalno. Čovjek ne može biti umjetnik da samo ide intimističke doživljaje i osjeća. Samo malo popravite mobitel ako nije problem. Aha. Evo sad, je sad bolje? Je. Preveliki intimizam udaljuje čovjeka, pojedinca, od mase ljudi. A moje je duboko uvjerenje da umjetnost nije stvorena za samo pojedince, nego da ona treba biti popularna. Da iz nje mogu svekoliki ljudi povući neke pouke, konsekvence, da im se može na taj način pobuditi osjećaj, oživiti ih, pobuditi intenzivnije razmišljanje i tako dalje. Dakle, ja sam pokušala u mome likovnom izrazu, ja bi rađe rekla nego umjetnosti, pokušala sam spojiti te dvije strane bitne razlike u izražavanju nekog umjetnika. Ne pobjeći od prirode, uživiti se u njezinu ljepotu i posebnost, uživati u tome, zapaziti posebno neke detalje koji su rijetki i upečatljivi i koje možda drugi ne upotrebljavaju da bi djelo postalo u neku ruku eksploatirano. A s druge strane opet izvući iz sebe emocije koje također nemaju drugi ljudi, nego koje umjetnik zapravo samo osjeća i on na toj svojoj emociji, kombinirajući je sa onim viđenim i doživljenim konkretno oko sebe, stvara jedan svoj posebni izraz, svoj posebni rukopis koji je razumljiv i prepoznatljiv i onda kad umjetnik djelo ne potpiše. A razumljiv je i onda kad ta djela su rađena u raznim tehnikama, u raznim likovnim granama i sa različitim konotacijama. Možete li nam reći što za vas znači kreativnost? Što jednog čovjeka čini kreativcem? U jednom čovjeku koji pretendira da bude kreativac krije se puno različitih elemenata. Jedan od tih je najprvo kognitivni, to znači nasljedni po prirodi, po porijeklu i tako dalje. Dakle, to su one osobine naše na koje mi ne možemo bitno utjecati. Jel? A drugi dio je ono što mi steknemo u sebi, proširimo svoje znanja i osjećaje na temelju ovog prvoga i na temelju života kojega smo prolazili. Dakle, iskustveni fundus. To sam ja tako formulirala. A treći je element. Ono što mi sustavnim učenjem i školovanjem
u sebi još dopunimo, proširimo, promijenimo i razradimo. Eto, to je moje uvjerenje. Ja to isprobavam cijelog života i vidim da je to jako važno. Svestrana ste umjetnica. Pri tome mislim, osim što ste se bavili slikarstvom i oblikovali keramiku, vi stvari niste prepuštali slučaju. Nerijetko ste i sami postavljali svoju izložbu, oblikovali ste svoje deplijane, dizajnirali plakate. Možete li nam reći nešto više o tome? Na sve moje izložbe koje nije priređivala ustanova, afirmirana ustanova, muzeja, galerije i tako dalje, ja sam bila od otvaranja, prije otvaranja i postavljanja, izrade kataloga i administracije, bila sam prisutna, odnosno nazočna. I nisam ostavljala izložbu dok ne zatvorim ključ u vrata. I tako sam pomoću svoje nazočnosti na tim svojim prezentacijama proširila svoje znanje i upoznala milijune različitih stanovišta i gledišta o jednoj te istoj stvari. A kroz tu raznolikost čovjek tek može doći do prave istine. A ne biti slijepo uvjeren u to da je ono što ti kažeš istina i točka. Eto. Jer dobro su rekli filozofi, sve na ovom svijetu jest i nije. Ili, na primjer, današnja jedna fraza koja se upotrebljava jako u recimo u nekim književnim umjetničkim prikazima, recesijama i tako dalje, kažu sve je umjetnost i sve nije umjetnost. To zvuči kao jedan apsurd. Razumite? Je. Ali ako gledamo biološki, onda je to istina. Jer u istom momentu mi jesmo ono što jesmo i nismo, jer se mijenjamo biološki. Jeste me razumeli sve? Točno, da. A isto tako, kroz cijeli život i kroz sve ovo što sam vam sad rekla, ove reference koje ulaze u izgradnju jedne osobe, jednog ljudskog bića, ulaze ove tri prve glavne što sam vam rekla, to vam je kao kostur, kao jedna skela koja zapravo drži svu nadgradnju koja se stvara kroz promjene u životu. Ona njih drži na okupu. A to je, rekli smo, nasljedstvo i urođeno, jel tako? Iskustvo koje si probao na svojoj koži, kroz svoj intelekt, kroz svoje biće, kroz stvari koje su se događale u životu. I treće, što si ti ciljano učio nešto na način koji može biti oficijalan u nekoj uredu ili negdje, a može biti i prenošenje znanja od ljudi koji su znali. Jer nekad, na primjer, nije bilo umjetničke akademije. Sve se prenosilo od ljudi praktičara s jednog na drugi, a to je isto sticanje znanja. Tako je. Kao keramičarka koja već dugi niz godina aktivno izlaže, što kažete na suvremenu keramičku scenu? Koja je razlika između stare generacije i novih keramičara? Dakle, ovako ću vam reći. Ja jako to pratim. I donedavno sam bila i na kompjutoru i svukuda sa ovom malom snagom, ali znatiželja za to područje i slikarstvo nije me nikad napustila i neće me dok god budem mogla gledati na oči i govoriti. Dakle, pratim ja to i surađujem sa Who is Who International Art, koji su mi u 12 svojih edicija reproducirali moje radove i životopis i tako dalje i sa mnogim drugima, da sad ne navodim ovdje. Dakle, imam uvida u to, znate. Imam jako, što bi naš narod rekao, debelog uvida. I evo, pokušat ću ukratko, mada je to teško, jer danas se u keramici jako puno različitih, recimo, stilova izmjenjuje. Miješaju se sa tehnike, više tako, inače umjetnosti nisu likovne grane strogo odijeljene jedna od druge. Zapravo događa se jedna sinergija, znate, sinergija između različitih grana likovne umjetnosti, različitih tehnika i različitih svjetonazora. Ono što mene danas smeta je neka izvjesna površnost koju ste vi sad malo nekako indirektno napomenuli.
Veliki dio djetinjstva proveli ste u Krešimirovom gradu kod djeda Mihovila Višića. Pohađali ste i školu kod Svete Luce i Šibensku gimnaziju. Možete li nam reći iz prve ruke nešto malo više o svom djetinjstvu u Šibeniku? To obično ljudi kažu, to je bilo moje najljepše doba života, a i nekad i nešto suprotno reču. A ja vam neću reći ni jedno ni drugo, samo ću vam reći da je to bilo možda najpoticajnije razdoblje moga života. Zato jer odrastajući u jednoj takvoj obitelji, zapravo provodeći djetinjstvo, nisam ja cijeli život tamo s njima bila, zapravo bili su i moji roditelji, tu i mnogobrojni stričevi, i to je bila ogromna jedna obitelj koja je živjela dosta tradicionalno, znalo se što je red, što nije red, kao kakvi ljudi. Dakle, upoznavajući toga moga djeda, koji je toliko djecu napravio, još je posvojio neke, razumite, uza svu svoju djecu, on je posvojio još tuđu djecu. Ja sam promatrala kao dijete brak toga moga djeda. I ja sam shvatila da je on pred starost još uvijek bio vezan uz moju baku Mariju. On je bio u nju zaljubljen. Oni su u tim godinama bili kod dvoje mladenaca i mogla bi ispričati masu anegdota gdje smo mi djeca se smijali kad bi oni poslije ručka otišli u kamaru, a on bi njoj reka: Mara, ajmo se vi sad tekice odmoriti. I onda bi se oni dvoje digli, onda bi on nju, da oprostite, plesnuo po njezinoj stražnici i onda su se oboje smijali i otišli bi u kamaru. Oni su jedno drugo osjećali i kao starci. I mene je to oduševilo, jer sam shvatila da je zapravo u toj njihovoj uzajamnoj sinergiji, jer su oni jedno na drugo djelovali tako pozitivno, da se tu zapravo krije vrijednost naših porodica u Hrvatskoj. Da je to zapravo nukleus nečega na temelju čega može Hrvatska opet prodisati, uz pomoć naravno umjetnosti. Umjetnost je jako važan faktor u tome. Možda nisam se dobro izrazila, imala sam bolju ideju, ali koji put se malo spetljam. Dakle, ja sam to kao dijete shvatila. Taj moj djed je bio trgovac, prodavao je delikatesnu robu. Ali on je svaku bocu u koju je stavio kisele dodatke uz pršuti, sir, mišni i tako dalje, on je stavljao naljepnicu. A on je na tu naljepnicu uvijek nešto nacrta. Znate, inače mene, moj dida, on je bio, znate šta, samozatajni umjetnik, sa kojeg niko nije znao da je on umjetnik. Ali ja sam to upoznala kao dijete i možda su mi odatle neki geni ostali. Znate, od te njegove loze, jer on je potjecao iz drniškog kraja. A mi svi znamo ko smo malo pismeni ili načitani, da je to bila u povijesti često rasadnica talenata i intuitivnih ljudi. To sam sad dodala na kraju, da vam rečem zašto sam vam tako ispričala to. Eto. Ovom donacijom grad Šibenik postao je bogatiji za sjajne radove jedne od važnijih hrvatskih keramičarki i slikarica. Ovom donacijom obogatili ste našu kulturnu baštinu, na čemu smo vam zahvalni. Što pak za vas znači ova donacija? To je mogla sad za to pričati 3 ure, ali pokušam se skoncentrirati da nađem neki sukus. Dakle, ovako. Nemoguće je opisati. Točno opisati što znači za mene. Kad kažem mnogo ili neizmjerno, onda se moja izjava uklapa u takozvanu šablonu. A ja to ne želim. Šablone nisam nikad volila. A nisam se ni služila s njima.
Šta bih onda rekla, a da ne umanjim taj veličanstveni osjećaj zahvalnosti, divljenja, i veličine koju osjećam prema svima koji njeguju baštinu svog naroda i šire. Donacija Marije Višić Gujine svojevrsni je omaž djetinjstvu i djedu Mihovilu Višiću. Iznimna nam je čast da je autorica zato izabrala upravo našu ustanovu za čuvanje svojih radova. Autorici stoga neizmjerno hvala na ovom nesebičnom činu koji je došao kao kruna dugogodišnjem prijateljstvu između autorice i Muzeja grada Šibenika.